Poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli na četvrtfinalnu utakmicu hrvatske reprezentacije u Soki, četvrtfinale protiv Mađara. Prvi korner. Odmah iz voleja, velika prijetnja, prva minuta, ostaje ipak 0:0. Kovačević. Lomi Kovačević svog čuvara i još jedan pokušaj Kovačević, ali to je obranio mađarski vratar. Novi napad naših. Krasna kombinacija, evo pogotka! Četvrta minuta, Hrvatska vodi 1:0. Strijelac je Dorijan Franceković. Sjajna akcija. I onaj prepoznatljivi njegov ples kojom prostavlja pogotke. Briljantan početak i ulazak u utakmicu hrvatske reprezentacije. Teo Klančić. Vidiček lijepo propušta. Kovačević ide se na dupli pas. 2:0. Kakva akcija naših. 5. minuta. Kovačević. 12. njegov pogodak već na ovom turniru. Ali cijela akcija je bila sjajna. I ovo je nezgodno. I očišćeno s gol crte. Očišćeno s gol crte. Kakva sada snalažljivost. Aut za Bartuća. Kakva obrana Klančića. Ovo je bilo opasno, ali sada je čista kontra na drugoj strani. Greda. Gredu pogađa Paško Čuljak. Aut za Hrvatsku, lopta pred gol i to je 3:0. 14. minuta, ponovno smo izigrali mađarsku obranu, 3:0 vodi Hrvatska. Nikola Badrov je strijelac. Kakva utakmica Hrvatske u četvrtfinalu Europskog prvenstva. Sada su Mađari ovo lijepo izigrali i srećom nema pogotka. Posljednja je 20. minuta. Možemo li sada nešto napraviti ovdje iz kontre? Promašaj je ipak Darojkovića. Evo još jedne šanse, prva velika prilika za Hrvatsku u nastavku. Kovačević, ostaje 3:0. U drugom nego što je to bio slučaj u prvom poluvremenu, ali to je normalno kod ovakvog rezultata. I sada vratnica. Sada vratnica uz malo sreće, mogli smo i do četvrtog pogotka. Sada mađarski vratar pokušava izravno, evo na drugoj strani šanse za Hrvatsku i to je 4:0. 34. minuta, je li to sada razrješenje ovog susreta? 4:0 imamo, Ivan Hajdić je strijelac. Velikih, ogromnih 4:0. Lijepo je ovdje Hajdić pričekao loptu i onda plasirao u sami kut. Tolnaj. Gubi loptu Tolnaj, ide Kovačević u kontru. Kovačević. 5:0 u zadnjim sekundama utakmice. 13. pogodak Kovačevića na ovom europskom prvenstvu. Kraj susreta u ovim trenucima. Kakva utakmica za Hrvatsku.
u četvrtfinalu Eura pobijediti bilo koju reprezentaciju s 5:0, to je nevjerojatan uspjeh. A Hrvatska je to upravo učinila i ide u borbu, dakle, za finale. Očekivali smo angažiranijeg protivnika, realno otvorilo se sve, otišlo u našem smjeru, to smo iskoristili, vidjeli smo da protivnik ne može parirati nekim stvarima gdje smo mi stvarno dominantni i jednostavno tekma je završila tako kako je završila. Odradili smo to sve do kraja kako treba, dosta iskusno, tako da to je rezultat. Igrali smo stvarno jako dobru utakmicu, sve ono neke stvari koje nisu valjale u grupi. Sad smo ove dvije utakmice pokazali da možemo i nekakav minimalan cilj koji smo si stavili prije puta da uđemo u polufinale u borbu za medalju. Sad nas čekaju dvije utakmice sa stvarno jako dobrim protivnicima gdje će nijanse odlučivati. Nadam se da će otići na našu stranu. Pripremit ćemo se maksimalno koliko možemo. Nadam se da su svi prošli bez ozljeda i da ćemo sutra pobijediti oba dvije utakmice.